Dobar vam večer u još jednom Ripulsu. Na Riječkom sveučilištu više žena čelnica fakulteta nego muškaraca. Više ih je u Senatu, što je jedinstven slučaj u Hrvatskoj, ali i u Europi. Upravo je ravnopravnost žena tema našeg uvodnog razgovora. U društvu sam s dvije zanimljive sugovornice, a naša tema je rodna ravnopravnost. Upravo njome se bavi novi projekt sveučilišta u Rijeci. O njemu ćemo malo kasnije, a prvo ćemo se dohvatiti pitanja ravnopravnosti žena u Hrvatskoj. Sa mnom je Snježana Pric-Samardžija, rektorica sveučilišta u Rijeci, i Sanja Barić, profesorica s Pravnog fakulteta i predsjednica katedre za ustavno pravo. Pa evo, kada gledamo tržište rada i položaj žena, žene su i dalje manje plaćene od muškaraca, lakše dobivaju otkaz. Da li i dalje taj rod i pitanje roda utječe na percepciju nečije profesionalnosti i sposobnosti? Evo, pitanje za vas. Pa očito je. Podaci koje ste spomenuli naprosto govore o tome i oni su samo rezultat očito određenih procesa u društvu koji su vrlo kompleksni. To su naravno i postupci zapošljavanja i napredovanja u karijeri. To je naravno i pitanje nekakve podjele rodnih, odnosno spolnih uloga, znači nekakve socijalne prakse. Dakle, na neki način čini se da naš sustav u Hrvatskoj, ali ne samo u Hrvatskoj, evo o tome svjedoči i ovaj projekt, je takav da žene su podzastupljene na različitim mjestima, a pogotovo ovo što vi kažete, na nekim rukovodećim mjestima, pogotovo na onim mjestima gdje su plaće više, pogotovo da, i u onim situacijama na neki način u kojima je pitanje, da kažemo, i rezanja viškova i tako dalje, znači unutar nekih poduzeća, institucija, žene su prve te koje zapravo odlaze i o tome nam naprosto svjedoče brojke i jasno je, to je nešto s čime se moramo suočiti i rješavati. Evo, jesu li te rukovodeće pozicije dalje nekako rezervirane za muškarce? Pa, prema podacima čini se, pogotovo u onim sustavima gdje, da tako kažemo, ima i puno novaca. Evo, ono što, ili gdje ima puno moći. Ono što je zapravo veliko zadovoljstvo meni istaći, ja to uvijek ističem, na sveučilištu u Rijeci je ono što mi kažemo slomljeno, nešto što se naziva staklenim stropom. Dakle, žene jesu prisute u jednom srednjem menadžmentu. Žene napreduju do određene točke, a onda u određenoj točki pojavlja se kao neka nevidljiva barijera, kao jedna staklena nevidljiva prepreka nakon koje zapravo i primanja i plaće i tako dalje skaču i žene su u toj domeni nekako, evo, podzastupljene. Evo pitanje za Sanju. Mislite li da žene teže napreduju u karijeri? Evo, upravo na tom tragu neko pitanje. Ma da, pogledajte, recimo, u nekakvoj mojoj osnovnoj profesiji, ako gledate pravo, da, ima odvjetnica, naravno, ali ako pogledate sudove, pravosuđe, na nižim sudovima, na općinskim sudovima, pa onda i na prekršajnom sudu, ima jako puno sudaca, sutkinja, žena. Ali čim idete gore, na više sudove, županijske, a posebno Vrhovni sud, tu je ta brojka drastično opala i naravno na vodećim pozicijama, dakle, predsjednice ili predsjednika upravo takvih sudova, vrlo rijetko, ako ikad, ćete naći žensku osobu. To se primjećuje i u drugim nekim profesijama koje nas okružuju. Obi imate iza sebe ovaj bogate karijere. Da li ste se ikad susreli vi s nekom predrasudom zato što ste žena? Evo, možemo prvo Sanja, vi. Pa, znate šta, to je u ovom sveučilišnom svijetu dosta teško prokazati, ali činjenica je da smo mi to svi doživjeli, da postoje, posebno u nekom ranijem razdoblju početka 90-ih, jedno nasljeđe osjećaja da se nitko ne uvrijedi, klubovi dečki, jel, u koje je jako teško ući. Ali ne zato što oni načelno preziru ili ne vole žene, premda i toga ima. Da, pitali ste me otvoreno ću vam reći da, imala sam takva iskustva. I ja osobno, i moje kolegice na mojem fakultetu, ali i na drugima. Međutim, jedna druga stvar, postoji način druženja. Dakle, izvan radnog vremena, ide se nešto popiti, ide se podružiti. Veliki dio poslova se dogovori negdje u neformalnim skupinama. U ono vrijeme kada se očekuje da je žena kod kuće, sa djecom, sa obitelji, da obavlja neke druge poslove, a koje si muškarci puno češće ili uzimaju ili se društveno smatra dozvoljenim da mogu to vrijeme odvojiti za sebe, a onda usput dogovoriti i čitav niz drugih paralelnih struktura. To je glavni razlog i način kako žena biva isključena u ovoj profesiji. Evo, jeste se vi možda susreli?
Gledajte, sasvim sigurno jesam. Ne? Mada meni uvijek bude neugodno zato što često kada se uopće o ovome govorite ili kada se zalažete ili pokušavate govoriti o rodnoj ravnopravnosti, uvijek nekako ispadne kao da se borite za sebe. Ali znači uvijek na neki način se diskreditira ovaj napor koji mi želimo da bude i društveni i institucijski na način, ali zapravo samo one žele lakše ili bolje napredovati, pa zbog toga zapravo one ističu te neke prepreke na koje nailaze. Činjenica je da toga ima. Otvorene diskriminacije ima puno manje nego što ima takozvane prikrivene, ovo o čemu je Sanja govorila. Znači nečega što je u našem mentalitetu, što nije osviješteno, pa nije osviješteno čak ni od žena samih. Sad ste to spomenuli, novi projekt je u tijeku, podrška i provedba planova za rodnu ravnopravnost u akademskoj zajednici i istraživanjima. U njemu su sudjeluje 11 partnera iz 9 europskih zemalja, među njima i sveučilište u Rijeci. Evo, možete nam reći nešto više o njemu? Pa evo, nama je uistinu veliko zadovoljstvo da smo jedna od članica, dakle, odnosno da je sveučilište jedna od članica ovog velikog i sjajnog konzorcija. Radi se kao prvo o zapravo najviše, da kažemo, znanstvenoj instanci projekata, to je Obzor 2020, i to govori puno, zato što je selekcijski proces tu vrlo kompliciran i kompleksan. Dakle, radi se o sveučilištima iz Danske, iz Švedske, iz Njemačke, iz Litve, iz Bugarske i naše sveučilište iz Portugala. Radi se o drugim institucijama koje su nam na neki način potporne iz Austrije i Mađarske. Dakle, uistinu jedan vrlo širok, vrlo ambiciozan projekt u koji smo mi ušli sa punom vjerom da koliko god zamora već ima u institucijama vezano uz ovo pitanje i jedne borbe koja traje dugo sa malim rezultatima, sa čestim, da kažemo, kritikama o čime se mi uopće bavimo. Dakle, naše zadovoljstvo, mislimo da se tu još ima, da ima puno prostora da se stvari poprave, jer naprosto, evo, samo jedan podatak koji vam govori na razini Europe, Europske komisije, zapravo trećina žena među svim članovima akademske zajednice, profesorima, znači samo su trećina žene. Samo petina žena su najviši top istraživači. I samo petina žena, znači u cijelom broju, samo petina žena na mjestima koja su zapravo rukovodeća mjesta. Jel? Dakle, govori vam to puno. Bez obzira, jel, da o čemu se radi, to su podaci Europske komisije iz 2016. godine, prostora za popravljanje ima. Sanja, možete nam reći neke glavne ciljeve tog projekta? Ma, glavni cilj prije svega jeste umrežavanje i upoznavanje dobrih praksa u drugim državama. Naime, čuli smo, rektorica nam je rekla, i Danska, i Švedska, i Portugal, i Njemačka. Mi smo od naših partnera, upravo iz Švedske, čuli zabrinjavajući podatak da je kod njih dosegnuta razina rodne ravnopravnosti u padu. Da postoji taj jedan veliki udar konzervativnih snaga gdje se položaj žena ponovo vraća na neke niže stupnjeve. Naravno, to su mnogo dalje i mnogo viši od naših stupnjeva, ali ukazuju na zabrinjavajuće trendove. Međutim, cilj je dakle vidjeti na koji način mi možemo usvojiti takozvane planove rodne ravnopravnosti, dakle institucijski, trajno i sustavno pratiti situaciju unutar sveučilišne zajednice. Koliko mi to imamo žena, koje su to prepreke koje ovdje nailaze, koje su to situacije koje mi možemo poboljšati, da li u istraživanjima raznih znanstvenih disciplina uzimamo dovoljno u obzir i rodnu dimenziju, koja je nesumnjivo bitna. Projekt će trajati 4 godine, na koji način će se sve pokušati ispuniti ti ciljevi? Pa evo, krenut ćemo, održan je već prvi kick-off, to je bilo u Danskoj, sastanak, znači drugi imamo već u ožujku mjesecu, ponovo u Danskoj, nakon toga će se vjerojatno iseliti. Znači, prva i osnovna stvar je detektirati kako pravnu regulativu, znači regulativu vezanu za rodnu ravnopravnost, a onda i prakse. Dakle, pretpostavljamo da ćemo krenuti sa jednim istraživanjem i skeniranjem situacije. Mi smo tu kao sveučilište u dosta dobroj situaciji, zato što mi to radimo već kontinuirano zadnjih 10 godina, samo inicijativno, da tako kažem, bez ikakvih projekata. I uistinu se pokazalo da kad jednom osvijestite, kad jednom krenete pratiti to i kad jednom suočite, ali da kažemo svih sa tim podacima, onda se na neki način stvari i same po sebi počinju mijenjati. Mi smo, kažem, kad smo krenuli 2008. godine, utvrdili da postoji vrlo jasan stakleni strop. Pokazalo se da ima više, znači, kolega koji su redoviti profesori, koji su voditelji znanstveno-istraživačkih projekata, koji su na rukovodećim pozicijama.
da bi se u 10 godina, koliko smo mi pratili situaciju, stanje drastično promijenilo. Dakle, ne samo u smislu rukovođenja i leadershipa, znači što sada ovog trenutka ima više čelnica, međutim ima i više žena koje su voditeljice znanstvenih projekata, sve više žena koje su u tim, tako kažemo, top istraživači. Projekt predviđa kontinuirane kontakte, razgovore i razmjene između svih partnera, pa onda često imamo te Skype konferencije, dakle međusobne susrete, u kojim razgovaramo jedni drugima, predočavamo naše interne dokumente, naše konkretne situacije i naše ideje što bismo u ovom trenutku dalje mogli poduzeti. Evo, zahvaljujem vam se na razgovoru i želim puno sreće u provođenju daljnjih projekata. Hvala vama na interesu. Hvala vama.